Zaprešić ostvario sredstva u iznosu od 600 tisuća kuna za 3 projekta. Sandra Švaljek održala predizbornu tribinu u Podsusedu. Marija Goričani u obilasku poljoprivrednog gospodarstva. Večer francuske šansone u Samoboru. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Zagrebačka županija, gradovi i općine koje obuhvaća potpisali su ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava u iznosu od 15,3 milijuna kuna. Sredstva su namijenjena za različite projekte kojima se želi podići kvaliteta života i potaknuti gospodarski razvoj. Od cijelog iznosa Zaprešiću je pripalo 600 tisuća kuna za 3 projekta. Energetsku obnovu škole u Pojatnom, izgradnju spremnika za komunalni otpad i postavljanje pametne klupe. Što želim posebno reći da bi dobili potpore ove vrste morate imati kvalitetne planove i dobro napravljene projekte. To što smo za 3 projekte dobili novce znači da su oni u stadiju projektiranja i građevinske dozvole takove da zadovoljavaju kriterije. Svakako je da je temelj razvoja vlastite sredstva države, ali i sredstva europskih fondova. Tko se u to bolje uklopi ima veće šanse za brži i kvalitetni razlog. Sandra Švaljek, kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba, održala je 11. po redu predizbornu tribinu u dvorani Sutinska vrela u Podsusedu. Istaknula je važnost rješavanja problema upravo građana iz zapadnog dijela grada, koji su, kako kaže, pomalo zaboravljeni. Nezavisna kandidatkinja za gradonačelnicu grada Zagreba, Sandra Švaljek, održala je predizbornu tribinu u Podsusedu. Gospođa Švaljek istaknula je važnost rješavanja problema upravo u zapadnim, pomalo zaboravljenim dijelovima grada. Svi koji ovdje žive kažu da je prilično zapostavljeni dio grada, da se dosta ulagalo i u centru i na istočnom dijelu grada, a ovdje baš i ne, i to u jednom dužem vremenskom razdoblju. I puno je problema, vjerojatno ćemo se dotaknuti i prometnih problema, i klizišta, i nedostatka dječjih vrtića i škola. Među najvažnijim problemima ističe prometnu povezanost zapadnih dijelova grada, s kojima se sama susrela u obilasku Podsuseda. Nedavno sam evo imala priliku i obići cijeli Podsused i vidjeti kako Podsusećani prelaze s jedne strane pruge na drugu i to je ili kruženje 6 km ili prelaz preko jednog puta koji je sve samo nenamijenjen za prijelaz. Djeca idu u školu sa druge strane, sa južne strane pruge i to je praktički svakodnevno izlaganje i rizicima i stvarno nije promet rješenje kako priliči Zagrebu. I dok drugi kandidati u utrci za gradonačelničku poziciju imaju potpore stranaka, to što je nezavisni kandidat, gospođa Švaljek smatra upravo svojom prednošću. Samo nezavisni kandidat može animirati glasače i sa lijeve i sa desne strane nekakvog ideološkog spektra i ponuditi istinsku promjenu Zagrebu. Osim toga, upravo su i zadnje ankete pokazale da u drugom krugu imam iznimno veliku prednost u odnosu na sadašnjeg gradonačelnika i u odnosu na gospođu Mrak-Taritaš. Dakle, moja prednost u odnosu na aktualnog gradonačelnika je gotovo 20% u odnosu na gospođu Mrak-Taritaš otprilike 13%. Tribini se odazvao veliki broj građana, što upravo dokazuje želju i potrebu stanovnika zapadnog dijela grada da se na njih prestane zaboravljati. Ekspedicije općine Marija Gorica i osnovne škole Ante Kovačića posjetile su poljoprivredno gospodarstvo obitelji Hrust. Djeca ali odrasli proveli su dan na otvorenom i uživali u obilasku imanja prepunog domaćih životinja. Učenici osnovne škole Ante Kovačića iz Marije Gorice imali su prilike upoznati se sa životom na seoskom imanju, a razne domaće životinje OPG-a Hrust obradovale su mališane. Meni je bilo jako zabavno, vidjeli smo male teleke, kravice dok jedeju, svinjice i bikove. Meni se najviše svidjelo kad smo gledali svinje i bikove, ove super stvar što su napravili. Meni je bilo super, meni se najviše svidjelo kad smo gledali krave i kada su one mukale i to. Bilo mi je super. I najviše mi se svidjelo kada sam dragala male kravice.
Na ideju da posjete OPG Hrust došla je načelnica Marica Jančić, koja se trudi djecu što više povezati s prirodom. Znamo da, nažalost, jednostavno klinci su se zaboravili družiti, klinci su zaboravili hodati i sve nam to nekud ide, ja bih rekla, u krivom smjeru. I zato smo se u dogovoru sa školom da svi skupa krenemo jedan dan u posjetu obitelji Hrust, koji se bave, evo vidjeli ste i sami, intenzivnom proizvodnjom mlijeka i klinci su nam doista zadovoljni, evo i sami su izjavili da im je ovo najljepši dan u školi kad su malo izašli van na svježi zrak, a usput vidjeli kaj je to opće obiteljsko gospodarstvo. Ljubazni domaćini proveli su djecu po imanju gdje su im dočarali s čim se bave od jutra do mraka. Djeca danas manje više nemaju di vidjeti kravu, djeca misle da su krave ljubičaste, ovo ono. Veli daj, budemo jedan dan napravili, sad da vidaju djeca baš kako jedan se dan živi na OPG-u, da vidiju malo te životinje, da vidiju malo taj kraj, da vidiju to sve skupa. I evo, tak smo se dogovorili danas i to smo odradili. Ja mislim da je to okej. Okay. I djeca su, vidim, jako zadovoljna i sretna, a i profesori i učitelji, evo. Djeca su usput naučila kako se dolazi do mlijeka i drugih domaćih proizvoda koji će onda kao budući potrošači znati cijeniti. Povodom mjeseca frankofonije u Samoboru održana je večer francuske šansone. Organizatori Hrvatsko-francusko društvo prijateljstva Samobor Chassis ovakvom manifestacijama nastoje približiti francuski jezik i francusku kulturu Samoborcima. Ljepota jednog od najljepših, ali i najtežih svjetskih jezika proslavljena je koncertom francuske šansone, a puna kinodvorana oduševljenih Samoborčana svjedočila je njegovom uspjehu. Koji svake godine ljubav, ljubav, a najvažnije što je da se puno mladih bavi francuskim i da uživa i svim zajedno s njima. Na koncertu je sudjelovalo više od 100 zaljubljenika u francuski jezik. Jedna od izvođača bila je i Đurđica Pleše, koja pjevanje na francuskom smatra izazovom. Inače, nemam pojma o francuskom, ali eto, nagovorili su me i nije mi žao što sam se odazvala sad već, ne znam, 4. ili 5. godinu, vrijeme brzo leti, jer to je jedan izazov, pogotovo šansona koja ima tolike emocije u sebi i to je neopisivo naspram ovih nekih pjesama, pogotovo kad ti neko prevede tekst pa shvatiš koliko je zapravo tekst lijep i žao mi je što ne znam francuski, ali eto, možda me to i ponuka da počnem učiti. Ovaj pjevni jezik uče i samoborski osnovnoškolci, koji su pokazali svoje znanje pjevanjem pjesama na francuskom. Teže im je, teško ga usvajaju, puno teže od, od engleskog jezika, naravno, ali to je zato što ga ne čuju puno, ali ga jako vole, mi pjevamo puno, igramo se na francuskom, uče ga od 4. razreda osnovne škole, s tim da od ove godine imamo francusku igraonicu za niže razrede. Večer francuske šansone u cilju ima približiti jezik i francusku kulturu Samoborčanima. Cilj je promocija francuskog jezika i francuske kulture u našem gradu. Evo, to je i cilj naše udruge Hrvatsko-francuskog društva prijateljstva Samobor Chassis, koje je nastalo pred 7 godina. Njegov cilj društva je zapravo razvijanje prijateljskih odnosa između 2 grada i 2 države, a mi smo onda naše aktivnosti proširili i na kulturu, tako malo širimo francuski duh u Samoboru. Policija je tijekom jučerašnjeg dana zabilježila 2 prometne nesreće i 1 slučaj vožnje pod utjecajem alkohola. Više informacija slijedi u izvješću. Dana 30. ožujka dogodile su se 2 prometne nesreće sa materijalnom štetom, od kojih je jedna u mjestu Brdovec u Šumskoj ulici kod broja 28, a druga na 17. kilometru državne ceste broj 1 u razini mjesta Jablanovec. Zbog vožnje pod utjecajem alkohola od 1,65 promila privedena je muška punoljetna osoba, koja je potom smještena u jedinicu za zadržavanje do otriježnjenja. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sljedeći ponedjeljak u 17 sati, a do tada, doviđenja.